Grčke vlasti uverene da neće uspeti da postignu tražene efekte štednje, pokušat će narednih dana da ubede evropske lidere da im produže postavljene rokove. Tražit će se da se postizanje efekta ukupne štednje na budžetskoj potrošnji od gotovo 12 milijardi evra sa 2014. pomeri za 2 godine, što bi Grčkoj dalo više prostora da ekonomiju zemlje ponovo postavi na noge. Iz Brisela izveštava Elvir Bucalo. Situacija u Grčkoj iz današnje perspektive gotovo izgleda kao zatvoreni krug. Pritisak Brisela da se usvojene mjere štednje znatno ozbiljnije primjenjuju, a na terenu situacija u kojoj ne treba biti ekonomski stručnjak da bi se zaključilo da dodatno stezanje kaiša Grci jednostavno ne bi mogli podnijeti. Ovih dana je objavljeno kako je stopa nezaposlenosti 23%, više od polovine mladih Grka je bez posla i kako danas stvari stoje, teško da mu se mogu nadati u skorijoj budućnosti. Međutim, rokovi koji su bili dio uslova po kojima je Grčka dobila finansijsku injekciju, tu su. Do 2014. ta zemlja mora uštedama u budžetu ostvariti gotovo 12 milijardi eura. Daleko od tog cilja i svjesni da ga neće moći postići do traženog roka, Grci ovih dana igraju na vjerovatno posljednju preostalu kartu. Produžetak roka od 2 godine, što bi tamošnje vladi omogućilo da lakše diše, da ne poseže za novim mjerama štednje, kada se i ove gotovo ne mogu podnijeti. Zato i planiraju naredne sedmice ozbiljnije razgovore sa šefom Eurogrupe Junckerom te sa ključnim igračima unutar zone, Njemačkom i Francuskom. Što se Brisela tiče, on ponavlja da potpisano treba i poštivati, čekajući kako će se iskazati najmoćnije u eurozoni, dok na poražavajuće podatke o nezaposlenosti Grka, za koje mnogi optužuju drakonske mjere štednje nametnute upravo od centra evropskih institucija, reaguje. Riječ je zaista o stvari koja duboko zabrinjava Evropsku komisiju. Visok stepen nezaposlenosti, pogotovo mladih ljudi. To je nešto čime treba da se bavi međunarodna trojka i grčke vlasti. Za nas to nije nova vijest. Radimo preko evropskih fondova, a ranije ove godine smo poslali Evropski akcioni tim u Grčku, kao i u 7 drugih evropskih država u kojima je nezaposlenost mladih dostigla visoke stepene. Rezultati se naravno ne mogu očekivati za dan ili mjesec. Moraju se ipak provesti strukturne reforme. Kakav će biti rezultat nove grčke inicijative za produžetkom rokova, teško je reći, jer su primjera radi Nijemci svaku priliku koristili da naglase da ne može biti riječi u promjeni bilo čega što je do sada potpisano. U suštini, moglo bi se reći da će taj rezultat ovih novih inicijativa najbolje pokazati da li su bile istinite glasine da je ostatak eurozone Grčku već otpisao ili će joj dati šansu da još neko vrijeme drži glavu iznad vode i dopliva do sigurne luke. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.